Dobro jutro, drugari. Sinoć smo se vratili sa položaja, došli smo jedno 20 km u pozadinu da odmorimo, a jutros tuš. Doduše iz bureta, voda hladna, se istuširao, obrio, tako da nisam četnik početnik. I rekao da snimim, a tu našo višnje. Prvo sam se najeo višenja, nadam se da se neću prosrati od njih, ali stvarno se zaželeo. Slatke, zrele, lepe, milina jedna. Ja ne znam odakle da počnem, dugo se nismo čuli. Situacija na frontu, pobeđujemo polako. Pod Lisičanskom smo uništili, no što naša pešadija, jednu grupu gruzinskih tih plaćenika koji, no po nekoj priči, to je jedno od podrazdeljenja velike njihove grupirovke koja se na početku rata iživljavala nad našim mrtvim vojnicima i kažu da je naša artiljerija uništila još dva podrazdeljenja, tako da se polako ta grupa razbija. Njih su uništili negde pod Harkovom. Nas sad vratili u Popasnju da malo odmorimo, da privedemo sebe u red, dan, dva i posle opet nazad. Sećate se, često sam pričao o tome da naši mediji ovdje u Rusiji ne govore o tome da su zatvoreni neki opredeljeni kotlovi, znači da su Ukrajinci vučeni u zamku i jednostavno su puštali da im dolazi pomoć, zatim artiljerija tuče po toj pomoći, a naša pešadija dotuče to šta je ostalo. Tako je bilo sad ovdje na Zlatom 1, Zlatom 2, 3, 4, sad da... Verovatno neki od vas znaju, neki ne znaju koji su tu reoni, međutim puštani su, tamo im je uništena ogromna količina vojske i kad više Ukrajinci nisu htjeli da šalju pomoć, jednostavno je zatvoren taj kotao, još jedan kotao će zatvoren kod severno Donjecka i tamo otprilike 5000 ljudi se nalazi u okruženju. Na Lisičansku smo ih ovdje prosto razbili u hlam. Znači, opet im je ostavljen koridor, da li da im dođe pomoć ili da odstupaju, jedan mali koji lako može da se zatvori. Uglavnom gube na svim frontovima i to gube žestoko i ako su ranije uglavnom ginuli vojnici koji su bili po ugovoru kod njih ili profesionalni oficiri, sada, bar po odeći ovoj što smo vidjeli, dobar deo ljudi je rezervista. I ima ovih neki koji se davali u plen ruskoj armiji. Igrom slučaja nama se rešili su da se ne zdaju u plen, što se jako loše završilo za veliku grupirovku njihovu. Interneta ima, ali je jako loš. Ja ću zamoliti Slatkova da pošalje ovaj video, on bi sutra trebao da dođe kod nas. Mada ću ja probati, ako i kako uspem. Pa vidit ćemo, da ga pošaljem sam, da ga zapustim na YouTube. Uglavnom, drugari, danas je Vidov dan, srećan vam praznik. Ja sam jutro zamolio naše artiljerce da odrade jedan plotun za naš praznik. Baš u to vreme se spremali, znači odavde su poleteli uragani na ukrajinsku stranu i celo jutro je tukla avijacija, do pre možda 10-ak minuta. I telefoni nisu radili, ništa nije radilo, znači naši mešaju sa vezom. Negdje u daljini tamo čuju helikopteri, znači da se ozbiljno priprema sljedeći naš napad, znači uništavaju se njihovi položaj. Sad nisam gledao vesti, novosti, ne znam šta se dešava u svetu, ali znači ovdje je sve ok. Pobeđujemo polako, ali sigurno. Sve najbolje, čujemo se, vidimo se.